Tragom istrage, naša stalna rubrika. Odjeci naših priča, pohvale i napadi. Nakon što je prije dva tjedna Hrvatsko novinarsko društvo oštro osudilo prijetnje smrću koje meni i novinarima istrage svakodnevno upućuju frustrirani krajišnici i drugi svakovrsni banditi, prije nekoliko dana to je učinila i Southeast Europe Media Organization. Od premijera i ministra unutarnjih poslova traže da se junačine hitno otkriju i privedu pravdi. Medijska organizacija Jugoistočne Europe okuplja urednike i vodeće novinare s tog prostora. Ta utjecajna međunarodna udruga sa sjedištem u Beču, citiramo, duboko je zabrinuta zbog višestrukih prijetnji smrću voditelju istrage Robertu Valdecu. Sukladno stajalištu Hrvatskog novinarskog društva, SEMO u protestnom pismu doktoru Sanaderu i ministru Kirinu od MUP-a traži konkretne rezultate jer su prijetnje smrću najgori oblik pokušaja udara na slobodu medija. SEMO je obaviješten da je policija započela istragu, a mi pozivamo vaše ekscelencije da učinite sve što je u vašoj moći da zaštitite Valdecov život i živote članova njegove obitelji kojima se također prijeti i poduzmete sve potrebne korake protiv osobe, odnosno osoba koje su odgovorne za prijetnje smrću. SEMO hrvatskog premijera i ministra unutarnjih poslova podsjeća da Valdecov slučaj nije izoliran, stoga je ta organizacija duboko zabrinuta za sigurnost novinara u Hrvatskoj. Kako u pismu navode, prijetnje novinarima diljem svijeta uistinu znaju završiti ubojstvom, pa ih hrvatske vlasti trebaju najozbiljnije shvatiti. Iz policijske uprave Zagrebačke doznajemo da Interpol i dalje traga za pošiljateljima prijetećih pisama Valdecu, nakon što su informatički stručnjaci PUZ-a promptno utvrdili da su mailovi pristigli sa IP adresa iz Saudijske Arabije i Republike Srpske. Vjeruje se da bi inspektori Interpola svakog dana mogli zakucati na vrata krajiških junačina. U ime redakcije zahvaljujem se medijskoj organizaciji Jugoistočne Europe na potpori. Zahvaljujem se i policijskoj upravi Zagrebačkoj koja čini sve što može da otkrije tko prijeti Robertu Valdecu i novinarkama istrage. Međutim, neću se zahvaliti MUP-u ni ravnateljstvu policije, budući da u ova tri mjeseca od kad smo prijavili prijetnje, nitko, ama nitko od njih nije čak niti nazvao našu redakciju. Dečki, čestitam.